Gospodi, svedožitelju Bože, Otec naših, molim Ti si ja usliši i pomiluj. Gospodi, pomiluj. Pomiluj nas, Bože, po velicije i milosti Tvojej, molim Ti si ja usliši i pomiluj. Gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Ješće molim si ja, sjemi Hristo ljubivom vojstvije. Pomiluj, Gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Ješće molim si ja blaženih i prisno pamjetnih svjetlješih patrijarcije i blagočestivih carih i blagovjernih carica. Jako milostiv i čelovjekoljube zbog jesi, i tebi je slavu osilajem, Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, nije i prisno, i vo vijek i vijekom. Pomolim si ja da Gospod pomiluj te i... Gospodi, pomiluj. Oglašene glave svoja Gospode priklonite. Da i ti s nami slavija, prečesno i veliko lijepo je imja Tvoje, Otca i Sina i Svjatago Duha, nije i prisno, i vo vijek i vijekom. Sohrani nas, Bože, Tvojeju blagodatiju. Gospodi, pomiluj. Jako podobajete mjesija, te je slava, čest i poklonjenije, Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, nije prisno i vam.